Lijep pozdrav cijenjene gledateljice i poštovani gledatelji. I danas smo vam pripremili zanimljivu rukometonicu. Ugostili smo osvajačicu Lige prvakinja i golmanicu Bukurešta Jelenu Grubišić. A neke svoje tajne otkriće vam i reprezentativno krilo te zaštitni znak PPD Zagreba Zlatko Horvat. Rukometonica je bila i na prvoj povijesnoj utakmici rukometaša u kolicima. Dovoljno razloga da sljedećih pola sata budete uz nas. Jedan je od sportskih simbola grada i nedvojbeno zaštitni znak hrvatskog prvaka PPD Zagreba, a navijači ga jednostavno obožavaju. Zlatko Horvat ili jednostavno Zlaja. Definitivno morate pogledati priču o Zagrebovom kapetanu. Bila je najbolja igračica Final Fora kada je njezin Bukurešt tako iznenađujuće osvojio naslov prije dvije sezone. I dalje izluđuje protivnice svojim obranama i oduševljava navijače. Ugostili smo Jelenu Grubišić, jednu od najboljih golmanica Lige prvaka. Prošli tjedan odigrana je prva utakmica rukometaša u kolicima. Rukometaonica je bila tamo i danas donosimo detalje s te povijesne utakmice. Zagrebaši su napokon došli do prve pobjede u Ligi prvaka, a kapetan nam otkriva što se to promijenilo dolaskom novog trenera. Zlatko Horvat, mi i Baran, otkrio je brojna svoja razmišljenja i neke tajne. Zlaja, hvala ti što si odvojio svoje vrijeme za gledatelje rukometaonice. Odigrali ste utakmicu protiv Rhein-Neckar Löwena, ostvarili ste pobjedu. Nadam se da su se slegnuli dojmovi. Reci nam sada kratak komentar te utakmice. Pa ništa, eto. Sretni smo da smo pobijedili takvu ekipu. Odigrali smo jednu fenomenalnu utakmicu gdje smo čak i 9 razlike vodili. Normalno, pred kraj znali smo koja je to velika prednost, znali smo ju održati, tako da tih zadnjih 15 minuta, koliko je bilo desetak, smo malo spustili gas. Što se promijenilo s dolaskom Zlatka Saračevića na klupu Zagreba? Pa mislim da je ekipa dobila malo više na samopouzdanju, da je tu to falilo jedino i gdje nam je dao možda malo veću slobodu u nekim stvarima, ali se točno zna što se tražilo u ove dvije utakmice. Znao je, odnosno nama je rekao šta trebamo napraviti. Normalno, puno smo pričali o tome, puno smo pričali o tim utakmicama i na kraju, eto, urodilo je plodom. Očekuje nas Europsko prvenstvo u Splitu početkom sljedeće godine, koje je sve bliže. Kakva su tvoja očekivanja? Pa dobro, znamo da će biti sigurno to baš paklena atmosfera, pogotovo što je to Srbija, ali mi ćemo probati ostati fokusirani na samu utakmicu da ne bi došlo do nekakvog neželjenog rezultata. Moramo smiriti tenzije, normalno, mi igrači na terenu, i normalno smiriti tenzije do te mjere da ne bi došlo do nekog nečega što ne bi bilo lijepo. Ja vjerujem da ćemo svojom igrom to pokazati i već u toj prvoj utakmici ostvariti ono što svi priželjkujemo. Tko su po tvom mišljenju favoriti za osvajanje medalja? Pa dobro, većinom su sad uvijek isti, normalno, to je Francuska, Danska, Norveška, možda čak i Slovenija, koja ima dosta dobro, pošto su dosta dobar roster i imaju dobru podlogu, pošto su zadnje prvenstvo bili treći. Normalno, tu je i Španjolska, tu smo mi, normalno, to ne govorimo samo o protivnicima. A dobro, ima još sigurno puno dobro. Njemačka, normalno, ne smemo njih zaboraviti. Stvarno, igraju jedan odličan rukomet i bit će jako, jako teško. Najdraži film? Bome te, sad si me snašla. Ima ih više. Shawshank Redemption. I ne znam, od novih, nisam dugo ni gledao filmove, čovječ, nemam vremena za to. Eto, to je to, ajde. Najdraži crtić? Tom i Jerry. Najdraža glumica? Najdraža glumica? Uma Thurman. Najdraži glumac? Leonardo DiCaprio. Najdraža igrica na PlayStationu? Pro Evolution Soccer. Najdraže jelo? Ne znam. Biftek.
Najdraže piće? Voda. Najdraži nogometni klub? Barcelona. Najdraži suigrač? Josip Balčić. Najdraži trener? Ovo ima ih. Najdraži trener? To je trik pitanja, to ćemo zaposliti. I najdraži dan u tjednu? Petak. Kako je krenula tvoja rukometna priča? Pa, krenulo je normalno, ono, zlatna doba rukometnog kluba Zagreb, kad su osvajali titule, kad su bili prvaci Europe. Moj brat je krenuo na rukomet i normalno on me vodio na treninge i sve i normalno me se to jako svidjelo. Tada sam, evo, baš tu blizu trenirao gimnastiku i normalno, trebala mi je lopta, nisam mogao samo ovako tačkarati i raditi premete salta. I tako sam krenuo na rukomet i ostalo je povijest. Osim za PPD Zagreb, nastupao si i za Goricu. Ima li još neki inozemni klub čije si boje branio? Je, bio je to Al-Džajiš iz Katara. To je njihova... Odnosno, imali smo tada takvu mogućnost da si mogao otići tako na tjedan dana i uglavnom to je nekakav, normalno to su igrali Super Globe i to je praktički bila posudba, ali pravo da sam otišao iz Zagreba nisam. Imaš li neke rituale prije utakmice, jesi li praznovjeran? Ima, uvijek ima nešto sitno, ali dobro, to je recimo dobro za nekakvu koncentraciju tijekom utakmice, odnosno tijekom dana za utakmicu. I ja vidim to kao dobru stvar, znači da si koncentriran na utakmicu. Koliko se dugo još vidiš u rukometu? Pa još bar 10 godina. Šalim se. Bilo bi to previše. Ali ne znam, za sad se dosta dobro osjećam. I dokle zdravlje posluži, normalno i dok ću imat voljnog momenta, za sad je to sve na nekom dobrom nivou. Sad koliko će to biti, vidjet ćemo. Što bi volio raditi nakon završetka profesionalne karijere rukometaša? Pa dobro, volio bi ostati jednim dijelom sigurno u rukometu, mislim jednim dijelom. Možda da baš budem nekakav profesionalac. Volio bi možda rad sa mladima najviše. Mislim da tu ima puno prostora da bi se to moglo napraviti. Normalno, treba škole završiti za to, jel da? Ali dobro, tu sam obavljao neke stvari oko toga, tako da to je okej. Okay. Spomenuo si škole, kakav si bio tijekom osnovne i srednje škole? Pa, osnovna škola odličan, srednja vrlo dobar, tako da mogu reći da je bilo sve okej. Okay. Bio sam, odnosno srednju školu završio sam Ruđer Bošković, tehničku školu, koja je dosta zahtjevna, praktički kao gimnazija za tehničke škole, bar taj moj smjer. I tako da mogu biti, mislim da sam dosta odradio dobro tu srednju školu, s obzirom na aktivnosti u Zagrebu, tako da, odnosno rukometu. Tako da, eto, to je dobra priča. Kako provodiš svoje slobodno vrijeme? Nemamo ga baš previše. Ono što imaš. Ima ono što imam, a dobro, normalno, uvijek između treninga ili nešto. Imam jedan, dva sina, tako da, normalno, žena i dva sina, tako da s njima najviše provodim slobodnog vremena. I to je stvarno jedan lijepi način provođenja vremena. Kad smo ovako negdje vani ili kad imamo nekakvom pripremama, onda smo, ajde, sa dečkima odigramo PlayStation, ako je tako nešto. A za ovo ostalo nemam vremena, imam toliko toga, bi volio raditi, ali nemam vremena. Pokazuju li tvoji sinovi afinitet prema sportu? Pa stariji da. Mislim, prema sportu, prema svemu. No. Samo da ne sjedi. No. Tako da to je moje dijete. A drugi će sigurno isto takav biti. S kim se od suigrača najviše družiš u slobodno vrijeme? Najčešće normalno sa Josom Valčićem, s kojim sam generacija, s kojim se znam još od kadeta. Tako da, normalno da se s njim najviše i znam i družim i van terena. I normalno ima tu i Buglać i Kontakt, mislim ima Pavlović, Tonči, Igi, normalno. Svi koliko imamo vremena, svi se više manje
družimo, tako da nije to ništa, nemam sad nešto posebno da neko kažem da je neki best friend. Da u ovom trenutku možeš odabrati najbolju sedmorku, koga bi odabrao, uključujući sebe na desnom krilu? Aha, moram koji, ja biti. Da, koji šest igrača bi još odabrao? Kojih šest? Pa evo, sve iz hrvatske reprezentacije, tako da ne treba to puno reći. Mislim da je to da sam ja sretan sa hrvatskom reprezentacijom. Sportom ističemo posebnosti, a ne razlike. Pod ovim predivnim sloganom održana je prva utakmica rukometaša u kolicima. I naša kamera nazočila je tom povijesnom događaju. Hrvatska rukometna reprezentacija u invalidskim kolicima ispisala je novu stranicu u povijesti hrvatskog sporta. Naši reprezentativci odigrali su prvu povijesnu utakmicu rukometa u kolicima pod geslom Rukomet svima. Protivnik Hrvatske u zagrebačkoj dvorani Kutiji Šibica bila je reprezentacija Italije. Iako je rezultat bio u drugom planu, treba istaknuti pobjedu domaće momčadi 21:7. Utakmicu su zajednički organizirali Zagrebački i Hrvatski rukometni savez. Inicijativu su podržale brojne osobe iz javnog života, uključujući i gradonačelnika grada Zagreba Milana Bandića. No, dopustite mi da svakako iskoristim ovu prigodu i posebno istaknem da nas vašom upornošću, čvrstom voljom, neizmjernim trudom, disciplinom i naoružanim športskim vještinama učite i činite ponosnim građanima grada Zagreba i Republike Hrvatske i na tome vam veliko, veliko hvala. Ispred vas su novi izazovi. Čekaju vas neke nove pobjede i medalje, a nas, vaše vjerne navijače, trenuci ponosa i užitaka koje sa radošću očekujemo. Zadovoljstvo s realizacijom ovog projekta nije krio glavni tajnik Zagrebačkog rukometnog saveza Kazimir Ilijaš. Iako su tijekom pripreme ove utakmice naišli na nekoliko poteškoća, organizatori su uspješno organizirali cijeli događaj. Na ideju smo došli tako što smo polazeći na međunarodne turnire u kategorijama koje se natječu, gdje su djevojčice, dječaci, mladići i djevojke vidjeli kategoriju wheelchairs handball, što je odmah nama bilo interesantno, pošto smo mi rukometna nacija, pošto smo mi najtrofejniji sport u Republici Hrvatskoj, dakle rukomet. Došao sam na ideju sa Dinom Sokolovićem, našim paraolimpijcem, inače našim rukometašom koji je trenirao rukomet dok mu se nije dogodila ova nesreća, da mi isto tako pokrenemo ovu priču u Hrvatskoj jer imamo kapaciteta, imamo mogućnosti i da pokažemo s naše najbolje sve što možemo u sportu i rukometu. Pravila igre rukometa u kolicima vrlo su jednostavna. Na terenu je 5 igrača plus vratar. Kad igrač primi loptu, ima 3 sekunde za dodati suigraču, uputiti udarac ili 3 puta može gurnuti kolica. Hrvatsku reprezentaciju za ovu prigodu okupio je Dino Sokolović, proslavljeni hrvatski paraolimpijac. Ja sam pozvao zapravo dečke putem maila, nakon toga sam ih nazvao, svi su se odazvali, tako da hvala Bogu, bilo nas i dosta ljudi se odazvalo i hvala i njima što su došli, što su odigrali, što smo svi promovirali rukomet u kolicima, što smo promovirali sport osoba s invaliditetom. Hrvatska je sjajno otvorila utakmicu, dok je Italija prvi zgoditak postigla tek u 12. minuti. Iako su imali malo vremena za pripremu, hrvatski rukometaši su pokazali neizmjeran trud i želju za pobjedom do samoga kraja. Mišljenja o utakmici s nama su podijelili Ante Štimac i Dino Sokolović. Svi smo sretni, evo, prvi put smo sjeli u kolica, prvi put primili rukometnu loptu u ruke. Rezultati pokazali svoje, čak smo i oduševljeni, sviđa nam se, jako lijep sport, novi sport. I što najbolje u tome, eto, mi smo ta prva ekipa koja je upisala i prvu povijest utakmicu. Jako sam zadovoljan, nisam mislio da će biti ovakva razlika. Nakon prvih par minuta kad smo vidjeli da smo puno bolji, sam počeo rotirat, bacio sam neke igrače, ajmo reći malo slabije, i dao sam svima priliku. Ovaj fantastičan sportski događaj prepoznala je i publika. Njihov pljesak s tribina dodatna je motivacija i podrška samim sportašima. Utakmici je prisustvovao i sportski psiholog te bivši olimpijac Igor Čerenšek, koji je naglasio važnost ovakvih sportskih manifestacija. Mislim da svaka osoba ima posebnosti, tako da zapravo mi ne ističemo samo različitosti to da su ovdje osobe sa invaliditetom, nego ističemo da svako ima nešto što ima za ponuditi sportu i to je neka ideja ove utakmice. Mislim da ovi ljudi koji su se ovdje okupili zapravo pokreću neki novi val prilika za mlade ljude koji će se baviti sportom i to je zapravo neka naša dugoročna vizija bila što se tiče ovog eventa. Zahvalu svima koji su na različite načine uveličali ovaj događaj uputio je i kapetan hrvatske reprezentacije Dino Sokolović.
Nisam se nadao da će se uopće toliko ljudi skupiti. Hvala svima što su došli i ovo je sve jedna lijepa priredba, jedna lijepa promocija, kao što sam rekao, sporta za osobe s invaliditetom, rukometa, i hvala svima. Hvala svima i na organizaciji, na dolasku i na svemu. Ne preostaje nam ništa drugo nego poželjeti svjetlu budućnost i uspjeh ovom sportu. Posljednja je od hrvatskih igračica osvojila Ligu prvakinja. Uhvatili smo ju u rijetkim trenucima kad je u Zagrebu, pa nam je otkrila kako je izgledao put Bukurešta do naslova prije dvije sezone. Hoćemo li je gledati u reprezentativnom dresu te niz drugih zanimljivosti? Naša gošća je Jelena Grubišić. Jako mi je drago da je prihvatila sudjelovanje u rukometaonici Jelena Grubišić. Jelena, dobrodošla u rukometaonicu i još jednom zaista velika hvala. Hvala vama na pozivu. Posljednja igračica, hrvatska igračica koja je osvojila Ligu prvakinja sa Bukureštom, tamo ti je sigurno lijepo, ali ono što vjerujem naše gledatelje ovog trenutka možda najviše zanima, hoćemo li te ikad više vidjeti u dresu reprezentacije? Pa ne znam, kaže se nikad ne reci nikad, tako da ne znam, trenutno moja odluka je da je kraj sa reprezentacijom. Eto, bilo je splet raznih okolnosti, također tu su i recimo moje godine i ozljede i mislim da mlade golmanice odrađuju odličan posao, tako da eto, za sada nažalost ne. Ali sigurno te možemo gledati u Ligi prvakinja gdje briljiraš sa Bukureštom i rekao sam posljednja hrvatska igračica koja je prije dvije sezone osvojila Ligu prvakinja i to je bilo možda najveće iznenađenje, ne samo naravno, te sezone, već možda zadnjih 10. Pa mislim da je, da. Zapravo i za nas je to bilo jedno veliko iznenađenje, s obzirom da je klub prve godine igrao uopće Europu i na kraju osvojio. Iznenadili smo sve i eto, ali opet osvojili smo i hvala cijeloj ekipi i svima koji su bili uz nas. Bili ste dobri, a ti si bila odlična i ne bez razloga proglašena za MVP Final Foura. Pa je, da, ali kažem, mislim da je to zasluga cijele ekipe, stvarno te dvije utakmice bile su jednostavno ko iz snova, sve se poklopilo, atmosfera je bila odlična i eto, zasluženo smo to osvojili. Kad smo stali na taj tron, sve nekako godine od prije i te ozljede i sve proletilo nekako kroz glavu taj cijeli film, ali eto, kažem, bila sam presretna i naravno još jednom hvala cijeloj ekipi na tom osjećaju. Rekla si zasluga cijele ekipe, ali sigurno i zasluga jednog čovjeka, Kima Rasmusena, koji je možda van nekakvih okvira trenerskih bio i te sezone i posložio vas je fenomenalno. Je, Kim je stvarno napravio odličnu atmosferu. U početku kad je došao nije to baš sve najbolje funkcioniralo, imali smo nekih problema unutar ekipe. Ali nakon što je on došao, stvari su se nekako posložile. U ostalom, prije tog Final Foura dao nam je Kim 4 ili 5 dana slobodno, tako da smo stranci su putovali kući, neki su putovali na neke egzotične destinacije i mislim da smo se svi vratili sa dodatnom energijom, motivacijom i jednostavno sam plasman na Final Four za nas je bio ostvarenje cilja koji smo si postavili na početku sezone, tako da smo došli tamo rasterećeno, ali kažem, sa dobrom atmosferom i mislim da se to na kraju isplatilo. To je fascinantno. Jedan dana prije Final Foura vi ste u Rimu, ti gdje si bila, u Londonu ili bilo gdje kući. Posvuda po Europi vas je bilo. Je, stvarno je. Kažem, svako je otputovao negdje i prikupili smo energiju sa prijateljima, s obiteljima i eto, oni su nas svi došli poduprijeti na to, na taj Final Four, tako da eto, sve se to isplatilo. Sada je trenerica žena, Šveđanka, Hele, tebi nije prvi put da radiš sa ženskim trenerom, kakva su iskustva? Pa i da, kad kompariraš to malo, muški, ženski trener? Radila sam već sa Martom Bon u Krimu, tako da nije moje prvo iskustvo sa ženskim trenerom. Mislim da je zapravo sve to isto, nema nekih prevelikih razlika, možda žena ipak razumije više neke naše ženske hirve i neke potrebe. Naše probleme, potrebe, da.
ali kažem, nema nikakve razlike, disciplina, red i rad je i kod muških i kod žena, tako da eto, za sad je dobro. Jesu li sedmerci tvoja specijalnost? Braniš ih fenomenalno i onako, ruka gore, trademark, zaštitni znak. Pa je, ne bih rekla da su specijalnost, ali volim penale. Naravno, sve to je stvar dobre analize, razgovora sa trenerom golmana. Tako da, praktički, naravno, u rukometu općenito, možda pretežno u ženskom, žene imaju nekako svoj kut koji više preferiraju u kriznim situacijama. Tako da mi to analizom praktički sve znamo i eto, nekad se potrefi da taj penal ode u moju obranu, nekad bude gol. Ali naravno, svaka obrana je dizanje ruku u zrak i veselje, jer je to onako najbitnije. Ajde da malo budi turistički vodič. Kakav je Bukurešt? Pa Bukurešt je stvarno prekrasan grad. Iako svi imaju predrasude prema Rumunjskoj i prema Bukureštu, stvarno mogu reći sve najbolje. Grad je velik, ima 2,5 milijuna ljudi. Možda je malo sad u zimsko vrijeme više onako umrtvio se. U ljetno vrijeme je stvarno prekrasan, tamo je parlament, druga najveća građevina na svijetu poslije Pentagona. Zatim ima to jezero Herastrau koje ljeti stvarno prekrasni parkovi procvjetaju, tako da, na primjer, isto i Stari grad koji je nešto slično našem starom gradu, možda gornjem gradu. Tako da stvarno je prekrasan grad i samo sve najbolje. Jel ti fali Zagreb? Pa naravno da fali, da, tu sam provela 20 godina, tu su obitelj, prijatelji, svi su tu, tako da fali, ali već 10 godina sam vani i nekako sam se navikla na taj ritam. No međutim, uvijek kad dođem tu, lijepo ih je sve vidjeti, nekako onda me uhvati nostalgija kad moram krenuti nazad, ali to je sportski život i tako mora biti. Na to si se navikla. Htio bih te nešto sada zamoliti. Jako dugo si na toj jednoj vrhunskoj razini rukometa, Liga prvakinja i praktički si svake godine tu. Ajde probaj nam odabrat najbolju sedmorku igračica s kojima si ti igrala za početak. Uf, to je stvarno ste mi dali jedan... Malo sam te iznenadio, znam. Da. Pa čak i ne znam, stvarno je bilo, ne bi mogla odabrati najbolju sedmorku. Mislim da sam stvarno igrala kroz reprezentaciju i kroz klubove sa jako puno kvalitetnih i top igrača. Tako da ne bih mogla odabrati sedam. Stvarno ne bih voljela nikoga izostaviti. Mislim da je stvarno... Možda će se teško sjetiti. Da, i teško se sjetiti, ali kažem, ne znam, mislim da je... Stvarno, u ono vrijeme kad je reprezentacija naša bila na jednom top nivou, eto, možda mi je to nekako najdraža sedmorka, to jest najdražih 16 cura koje su bile na tim prvenstvima, nekako je uvijek reprezentacija bila velika čast i ponos i opet to su naše cure Hrvatice i nekako je svima uvijek bilo najdraže igrati. Top igračica ovog trenutka u Europi je? Pa ne znam, isto tako ne bi mogla izdvojiti, mogu reći Bela Gulden, Kristina Neagu. To su tvoje suigračice? Moje suigračice, također Andrea Lekić. Stvarno ima odličnih igrača, Gerbic, mislim, sa svima njima sam igrala. Za sve njih mogu reći samo riječi hvale, ali puno je njih, tako da ne bi mogla odabrati samo jednu. Dobro. Tu je Penezić, to ne smijemo zaboraviti. Naravno i Penka je tu. Ti si se orijentirala možda više na inozemne igračice. Penku sam uvrstila u ovu reprezentaciju. Pa, od klubova, Jer je ove godine opet kandidat za Final Four. Ušli ste u drugu fazu, prenijeli 6 bodova, ali će vam biti strašno teško u ovoj drugoj fazi jer vas čekaju Jer, čeka vas Rostov, čeka vas opet putovanje u Dansku, ovaj puta kod Midtjyllanda i neće vam biti lako. Pa sigurno da neće, da. Mislim da je ova prva grupa također nam nije bila lagana, s obzirom da je ove sezone puno novih igrača došlo i sve se to tek nekako, recimo, uštimavalo. Tako da nismo mi ni kroz prvu grupu prošli lagano. Ova druga grupa je naravno puno teža nego prva, ali mislim da ćemo i mi sad kroz prvi mjesec, nakon što se cure vrate sa prvenstva, nadamo se da će se svi vratiti zdravi i da ćemo... Jednostavno ponovo napraviti atmosferu kako je bilo u prvom dijelu sezone i da će sve doći na svoje mjesto, tako da mislim da ćemo moći parirati svim ekipama. I vidimo te opet na Final Fouru i utakmice Lige prvakinja također u našem programu. Jelena, hvala ti puno što si odvojila svoje vrijeme za rukometaonicu.
i ne kažem, držimo ti palčeve da opet budeš na tronu, pa nek bude finale protiv Vardara, ti i Penka, pa možda sedmerac u zadnjoj sekundi. Pa onda eto, neka onaj sretniji pobjedi. Hvala vam puno. Rukometni klub Nexe from Nasice in Croatia. Rukometaši Nexa saznali su protivnike u grupnoj fazi EHF Kupa. Prošli četvrtak je obavljen ždrijeb u Beču i Našićani su za protivnike dobili branitelje naslova Gepingen, finsku momčad Koks koja je igrala kvalifikacije za Ligu prvaka, te Koper koji je izbacio Poljake. Tatran kojeg vodi Slavko Goluža igraće u skupini s Minskom, Vjeringro Silkeborgom i Magdeburgom. Mirko Alilović od sljedeće sezone branit će za PIK Seged. Mirku će to biti peti klub u profesionalnoj karijeri nakon izviđača Ademar Leona, Celja i Vesprema, a u redovima mađarskog doprvaka zamijenit će Španjolca Sjeru. Počelo je svjetsko prvenstvo rukometašica u Njemačkoj, odigrana su dva kola grupne faze i za sad dvije pobjede imaju Španjolska i Rumunjska u skupini A, Norveška i Češka u B grupi, u skupini C samo je Rusija s maksimalnim učinkom, a u grupi D Njemačka i Srbija. Prvenstvo završava 17. prosinca, a naslov brani Norveška. Rukometaši su odigrali susrete 10. kola. Samo jedna gostujuća pobjeda i to iznenađenje u Varaždinu. Zamet bolji od Gorice, Poreč uvjerljiv protiv Spačve, Dubrava nadigrala Karlovac, a Sesvete ekipu Umaga. Poreč je sam na vrhu, prati ga Dubrava, a iza nje čak 5 momčadi unutar 2 boda. Biće velika borba za ulazak u Ligu za prvaka. Karlovac je pao na pretposljednje mjesto, Metalac ima samo 2 boda manje. U derbiju 11. kola prvenstva rukometašica, Podravka je slavila kod Koke. Lokomotiva nije imala problema u Čakovcu kao ni Zamet protiv Umažanki. Važni bodovi za Pitomaču. Bjelovar bolji od Trešnjevke, Sesvećanke minimalno pobjedila Ivanić, a Split očekivano slavio protiv Vranjica. Nisu svi odigrali isti broj utakmica. Lokomotiva i Podravka bodovno izjednačeni dvojac na vrhu. Iza njih čak 6 ekipa unutar 2 boda. Na dnu Pitomača je preskočila Ivanić, a Petason Vranjic je jedini sastav bez pobjede. Evo nas na kraju još jednog druženja. Hvala vam što ste i ovaj put bili s nama. Budite sigurni da vam i za sljedeće druženje pripremamo zanimljivu emisiju. Do tada, uživajte u rukometu.